Prethodno razdoblje donijelo nam je brojne izazove. Pandemija je prouzročila promjene načina poslovanja svima, pa tako i HAKOM-u. Suočili smo se sa radom od doma, što je bio pomalo i šok za brojne naše zaposlenike. Digitalizirali smo poslovanje u većoj mjeri i to nam nije predstavljalo veliku prepreku, ali nam je zato donijelo novi motiv da nastavimo s tom digitalizacijom i u predstojećem razdoblju u onom što danas popularno zovemo novo normalno. Pandemija je naravno utjecala i na poslovanje operatora. Možemo izdvojiti kao pozitivnu činjenicu da su se oni vrlo fleksibilno ponašali prema privatnim korisnicima, pa i onima pogođenim potresom u Zagrebu, a isto tako i prema poslovnim korisnicima. Međutim, dogodio nam se značajan pad prihoda. Tako se prihodi u prvom polugodištu 2020. godine razlikuju od prihoda u prvom polugodištu protekle godine za cijelih 300 milijuna kuna. Ukupna ulaganja u elektroničke komunikacijske mreže povećana su u odnosu na prvo polugodište 2019. godine. Pritom su povećana posebno ulaganja u pokretne mreže, što procjenjujemo da je posljedica dodjele novih frekvencija u 2100 MHz i 2600 MHz području. Ulaganja u nepokretne mreže, a posebno u nove svjetlovodne mreže, nešto su smanjena i tu postoji veliki prostor za napredak u razdoblju koje nam predstoji. Što se tiče dostupnosti širokopojasnog interneta, ona je u Republici Hrvatskoj čak nešto bolja od prosjeka Europske unije. Međutim, broj dostupnih priključaka vrlo velikih brzina nije zadovoljavajući i kao što sam već rekao, tu ćemo imati velikog prostora za napredak. Oko 40% naših korisnika širokopojasnog interneta koristi već danas brzine veće od 30 megabita u sekundi, ali samo nešto malo više od 10% korisnika koristi brzine iznad 100 megabita u sekundi. Značajno je napomenuti da od prošle godine brzina koja je dostupna unutar univerzalne usluge iznosi 4 megabita u sekundi. Republika Hrvatska izuzetno je zahtjevna za pokrivanje. Postoji relativno mali broj gusto naseljenih urbanih područja, a velik broj ruralnih područja kao i jako duga granica i veliko otočno područje. Zbog toga naravno teritorijalna pokrivenost nije na 100%, ali općenito se može reći da je teritorij pokriven odlično, a stanovništvo je pokriveno jako dobro, gotovo u 100% iznosu. U području infrastrukture, kao što sam već rekao, postoji veliki prostor za poboljšanje broja svjetlovodnih priključaka. Trenutno je njihov broj nešto iznad 100.000, ali ohrabruje činjenica da u sljedećih 3 godine imamo najavu izgradnje novih mreža kojima bi se taj broj trebao najmanje utrostručiti. Vezano uz to, u planu je revizija direktive o smanjenju troškova na razini Europske unije, kao posljedično onda i našeg zakona o smanjenju troškova, koji je, ja bih rekao, dobar tekst, ali nije zaživio u praksi. Trenutni broj svjetlovodnih priključaka koji omogućuju vrlo veliki kapacitet pristupa internetu nije zadovoljavajući. HAKOM surađuje na tim projektima putem BEREK-a sa Europskom komisijom i nadamo se novom doprinosu i novom poticaju za gradnju mreža. U usporedbi s prethodnom godinom dogodio nam se ogroman porast internetskog prometa. Tako je u travnju ove godine zabilježen apsolutni rekord od kad se promet mjeri i promet je bio 58% veći nego u istom mjesecu prošle godine. Naravno, taj porast prometa moraju stalno pratiti ulaganja u mreže. Ono što možemo istaknuti kao jako važnu činjenicu je da se kod nas nisu događala zagušenja prometa, iz čega zaključujemo kako su naše mreže vrlo kvalitetne. Vlada Republike Hrvatske donijela je nacionalni plan za prelazak na DVB-T2 sustav. Sustav DVB-T2 mora se uvesti kako bi se oslobodio spektar 700 MHz za potrebe 5G mreže. Prelazak će se događati krajem listopada i početkom studenog ove godine, a mreža je većim dijelom već komercijalno u funkciji.
HAKOM je proveo javne rasprave kako bi se osigurala dodjela 5G spektra. Sukladno zaprimljenim komentarima operatora odlučili smo dodijeliti spektar na 700 MHz, 3,5 GHz i 26 GHz polovinom sljedeće godine, a nakon toga ćemo dodjeljivati preostali spektar. Osim toga, pokrenuli smo i izmjene planova dodjele u postojećem dijelu spektra kako bismo omogućili primjenu 5G tehnologije i u tom dijelu spektra, isto tako i M2M i IoT usluga. HAKOM je pokrenuo posebnu 5G stranicu u okviru svojih internetskih stranica kako bi na njoj informirao građanstvo o prednostima 5G tehnologije, ali isto tako i kako bi se borio protiv lažnih vijesti koje se paralelno s pandemijom jako šire o toj tehnologiji. Osim toga, preporuka Europske komisije koju smo već spominjali o jednostavnijim i boljim načinima izgradnje mreža uvelike bi trebala pomoći i daljnjem razvoju 5G tehnologije. Kibernetička sigurnost dospjela je jako u fokus sa trenutkom približavanja 5G mreža. Hrvatska mora odabrati određene strateške i tehničke mjere iz 5G toolboxa koji je izradila Europska komisija i to ćemo u suradnji s Nacionalnim vijećem za kibernetičku sigurnost učiniti u razdoblju koje je pred nama. Određene tehničke mjere HAKOM će propisati svojim pravilnikom. Europska komisija donijela je koncem 2018. godine novi zakonik o elektroničkim komunikacijama ili kako ga popularno nazivamo kod. Sve zemlje članice dužne su se uskladiti s tim kodom do prosinca ove godine, pa je i Hrvatska trenutačno u postupku usklađenja. Ovo usklađenje značit će dosta posla za HAKOM nakon što novi zakon o elektroničkim komunikacijama stupi na snagu. HAKOM je u proteklom razdoblju završio dvije analize tržišta. Jedna se odnosi na širokopojasni pristup internetu i određuje HT-u kao operatoru sa značajnom tržišnom snagom obvezu da i drugim konkurentima na tržištu pruži pristup usluzi visoko kvalitetnog pristupa internetu. Druga se odnosi na prijenosne segmente, odnosno na ono što smo nekad zvali iznajmljeni vodovi i propisana je tako da je cjelokupni teritorij Republike Hrvatske podijeljen na teritorij koji ima konkurentne relacije i na onaj dio koji smatramo nekonkurentnim relacijama, te smo regulirali nekonkurentne relacije, dok na konkurentnim relacijama smatramo da postoji tržišno natjecanje. HAKOM je omogućio korisnicima da putem aplikacija HAKOMetar i HAKOMetar Plus provjere kakvoću pružanja usluge pristupa internetu. Osim toga, redovito nadziremo i poštivanje načela mrežne neutralnosti, odnosno otvorenog pristupa internetu i transparentnosti pružanja informacija u vezi s tim. Jedan od naših najvažnijih zadataka je rješavanje sporova između operatora i korisnika njihovih usluga. Sa zadovoljstvom mogu reći kako je broj predmeta u proteklom razdoblju smanjen, iz čega zaključujemo da je dugogodišnji rad kako na propisima, ali tako i izravno sa operatorima radi promjene praksi urodio plodom. Već spomenuti novi kod unio je određene promjene u ovo područje, te će korisnička prava biti harmonizirana na europskoj razini. Kako u Hrvatskoj trenutačna razina prava prelazi ona predviđena kodom, nadamo se da ćemo u suradnji sa operatorima osigurati nastavak dobrih praksi. Zahvaljujem vam se što ste se odazvali našem prvom virtualnom danu tržišta i pozivam vas da aktivno sudjelujete na našim panelima koji slijede.